A razlog zašto sam odlučio podijeliti riječ dvije s vama nakon ovog sastanka koji je redovan tome posao je da kažem da ću tražiti da se sustav protuzračne obrane Republike Hrvatske neće manjkavo se sam upozoravao prije dva mjeseca, tri mjeseca kada sam tražio da se sazove i sazvao se vijeće za obranu, treba početi graditi. Sad je pravi trenutak i to brzo. Ne hitno, jer vjerojatno se ovako nešto više neće dogoditi, ali smo vidjeli sve nedostatke koje postoje i činili su da se možemo osnoviti na NATO, ali da te vrste odluka donosimo mi. Normalno mi je, ne kažem da je to sjajno, ali da se uvjeravam recimo da vrhovni zapovjednik za Europu zna. Da, zna. Ne mislite da je NATO trebao? Ne, uopće ne mislim da je trebao, jer ne može. Ponovit ćemo. Ajde, zdravo razumski. Dakle, da ne ulazim u pravnu provedbene akte. Ako u vaš zračni prostor uđe nepoznata letjelica sa kojom nemate najma, koja nije civilna, na nekoj čudnoj visini, i vaš sustav praćenja i motrenja je u oči. Ne znate kamo to ide, na Zagreb, ili se vraća odakle je došla. Dakle, imate nekoliko minuta, a tih nekoliko minuta ima nekakav Petar ili nekakva Marija, koja je pilotkinja i šefica baze, da odluči da digne avione, da ih identificira taj objekt i da po njima djeluje. Ne mora doći uopće u situaciju da bude u kontaktu s recimo zapovjednikom Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, a kamo li načelnikom, kamo li predsjednikom. Su velike odgovornosti. U toj situaciji pilot koji je dobio zadatak da se digne i da identificira objekt, možda je pogrešnu odluku, može srušiti civilni zrak. Kada savjetnik ministra obrane na državnom radiju, na javnom radiju, kaže mrtav hladan i detalje, da je to bomba koja je bila nakačena na dron i imala 120 kg. Dakle, ne mogu biti sigurni dok imaju takvog ministra i takve savjetnike. Što to onda znači? Što ste sada rekli, s obzirom na to izrekao upravo ministar obrane? To je istina. Ne mogu biti sigurno dok vam izda. O ministru obrane neću, to je premijer program. I hrvatski ne veliki sreća, ali na svakom koraku to su srećeni. Ali pitanje je kako građani mogu biti mirni kad ponavljam ministra obrane tako nešto izjavio. To pitati njega. Da li on... Ili Plenkovića, ne njega. A dobro, da li možete reći samo da li je bilo bombe ili nije bilo bombe? Ne mogu reći. Bomba je... Bomba je, dakle, teoretsko pitanje, to je stvar istrage, ne mogu vam reći sa sigurnošću nije li ta letjelica doletjela od strane ukrajinskih snaga. Ne možemo biti potpuno sigurni. Nećemo vjerojatno nikada to znati. A znate zašto? Zato jer ako prikupimo materijalne dokaze, koji su uvijek ograničeni, ne očekujemo da Ukrajina to prizna. Naprosto, to je normalno u ratnoj situaciji. Da sam sazvao, prosite, dobar dan. Kad ste se zajedno to daći? Dan. Koji je to dan? I se znamo dan u tijelu, ne? Isto vremeno kad je Banožića petra. Znači, mislim da sam izašao sad pred vas da bi vas imali kamere, ili zato što je prošlo tri dana, četiri dana u kojima su, dakle, istražitelji i samostalni sektor vojne policije nešto radili. Zato sam, da ne znam, nekako da sam... Ne, istraga je u tijeku, to vam mogu reći. I da, ima novih detalja. I da, nećemo moći promijeniti stvarnost, a to da je nešto doletilo iz prostora Ukrajine, ne znamo točno još uvijek sa sigurnošću, sa potpunom sigurnošću, čijom zaslugom ili čijom odgovornošću ili čijim nemarom ili nesposobnošću. Dakle, očekujem da surađuju sa drugim službama, da im se to kaže ili će ja narediti, kao vrhovni zapovjednik, jer nema nikakvog samostalnog izmotavanja i isoliranja, i da svi koji trebaju biti upoznati za taj ima to znaju. Ali to nije javnost. Jeste se čuli sa da je nekom je zapovjedništvo NATO ili možda sa generalnom sekretarom NATO? Ste bili na zadnjoj presici? Jeste pogledali šta sam govorio za taj put? Da se neću čuo sa glavnim NATO-a, jer je to paradiranje, dakle to se ne radi. Nema potrebe za tim. On je politička osoba,
on o tome ne odlučuje i biti ne zna ništa. Ovaj ministar... Mislim, potrebna je službena... Ti već ono je fenomenološki ili sa... Ne, činjenično. Činjenično ministar rekao što je rekao. Je li to točno? Ministar je rekao što je rekao, pozivam ga, odnosno njegovog šefa, predsjednika Hrvatske vlade, da ga premijeri. Ali kako sad, mislim, nismo doznali... Ne znam kako sad. Javna je rečena i sad bi ne znam. Uprostite, ste vi u HVZ-u Vinkovaca, koji su voli do predsjednika. Dakle, ja govorim u svoje ime kao vrhovni zapovjednik, kao osoba koja ima svoju razinu odgovornosti, kako je shvaćam i kako je radim, i ne mogu odgovarati za nekompetentnost, neznanje ili inteligenciju određenih ljudi. Ne mogu. Ne smijem. Dobro, što se promijenilo za sigurnost hrvatskih građana od četvrtka od trenutka kada je ta letjelica? Promijenilo se da vam sada govorim da očekujem da hrvatska vlada, kao što sam ih molio, kao na puštenju da uzmu američki poklon u vidu 80-ak predlija, tako ih sada molim ili tražim da u najkraćem roku nađu sredstava i načina da Hrvatska ima određene sustave protuzračne obrane. Trenutno ih naime nema.